ja sam uvijek knjige privatno veoma volim i rado ih otvorim, uvijek su zanimljivi, uvijek nađem novu knjigu neku, ja ne znam kako mi uspe pored toliko knjiga koje kod kuće držim, da uvijek pronalazim nove, ali nekako čekaju one mene, čekam ja njih. Ovaj sajam ovdje je danas prepun dece, što je božanstveno. To su budući čitaoci, to je budućnost, bez ikakve fraze zbilja. To mislim i osjećam i ako njih uspemo da zainteresujemo za čitanje i za knjigu, mi smo bitku dobili.